38-godišnji policajac Franjo Ladan ovdje je zaustavio autobus koji je dolazio iz pravca Banja Luke. Zakoračio je na limeni prag, odmah ugledao bradate rezerviste u sivo-maslinastim odorama s puškama u rukama. Nije ustuknuo. Još jedna stuba, molim vas osobne isprave, a umjesto toga dobio je vatru iz Kalašnjikova i ušao u legendu ne samo Jajačkog kraja. Franjo Pancer Ladan je prva žrtva na Jajačkom području. Policajac, profesionalac, ono što sam rekao, svi koji su ga poznavali divili su se. Čak kolege starije koji su, Zvonko Jakešić, Marko Bilandžija, i među njima rekli su da je bio jedan od najboljih policajaca. Dosljedan, neustrašiv, ponosan. Takvog se Franje svi sjećaju, a od tri njegove kćeri samo ga se najstarija pomalo sjeća. Sinu je dala ime pokojnog oca. Slabo i slika imamo, uglavnom iz maminih priča i pokušavam ja i sestrama prenijeti neka dogodovštine, sjećanja, ali one se ničega ne sjećaju. Može li itko razumjeti kako je rasti bez oca ako nije u sličnoj situaciji? Pa samo oni koji su iskusili to mogu znati. Evo, mislim, sva djeca na svijetu, bilo to majka ili otac, ako ostanu bez jednoga, uvijek je teško. U to vrijeme sam ja bio na Kupresu, u obranu Kupresa, nije se znalo da u Jajcu se događa pogibija prve žrtve u obrani Jajca od zločinačke Titove petokrake koja je učinila žrtvu nama u 90. godinama i stoga poruka onima koji žele u Jajce vratiti Titu, neka ga vode u svoje dvorište, on je nama zločinac, on je nama učinio veliko zlo i svi oni koji štuju petokraku zaboravljaju koliko je krvi prolivene, koliko je stradali, koliko je djece ostalo bez roditelja, koliko je još djece moglo se roditi i koliko smo u tom demografskom smislu od 45. pa i 95. mi Hrvati oslabljani u Bosni i Hercegovini. Ako netko nije čuo, čelni čovjek Jajca je izjavio da će posmrtni ostaci Josipa Broza rado biti primljeni u tu sredinu. E baš je prigodnu čestitku uputio Hrvatskom vijeću obrane, koje je 1995. oslobodilo Kraljevski grad.